Kako pravilno servirati u stolnom tenisu? Stolni tenis je sport u kojem, kao i svakom drugom sportu, postoje određena pravila, pa tako i oko pravilnog izvođenja servisa. Osnovne stvari koje morate znati da biste naučili pravilno servirati je da lopticu morate držati unutar otvorenog dlana, kao što vidite u mojoj ruci. Ne smije biti sakrivena unutar šake, mora biti na otvorenom dlanu. Morate ju izbaciti iz ruke minimalno 16 cm. 16 cm je minimum za pravilnu servu koja će biti dozvoljena na natjecanjima. Isto tako, treća stvar, loptica ne smije biti iznad stola u trenutku serviranja, nego se loptica mora nalaziti iza ove bijele linije stola. Kada ju bacate, izbacujete u zrak i ne smije biti ispod stola, nego mora biti iznad kako bi cijelo vrijeme bila vidljiva protivniku. Isto tako, loptica ne smije biti nabačena prema vama, odnosno bačena pod kutem koji pretjerano ide prema vama ili prema tamo, nabačena, znači mora biti bačena što ravnije moguće, jer ukoliko ju previše nabacite prema naprijed ili prema nazad, sudac vam također može uzeti poen. Znači ravno izbacivanje iznad stola, iza bijele crte. To su nekakve osnove. I sljedeća stvar koju morate znati, kada bacite lopticu i idete servirati, prvo mora udariti u vaše polje, pa tek onda u protivničko. Znači bacate ju, udarate prvo od svoje polje i onda od protivničko, da bi to bila pravilna serva. Također, tijekom cijelog procesa izvođenja serve, vaša ruka ili vaše tijelo ne smiju sakrivati lopticu. Loptica mora cijelo vrijeme biti vidljiva protivniku. Dakle, kada je tu bacite, ne smijete servirati ispod svoje ruke ili ju sakriti iza glave ili nekog drugog dijela tijela. Ako loptica nije cijelo vrijeme vidljiva protivniku, sudac vam također može uzeti poen. To su neke osnove od kojih ćemo krenuti, a u nastavku ćemo ići kroz različite varijacije servisa i kako ih ispravno izvoditi. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.